Liderice prvenstva ženski nogometni klub Rijeka uvjerljivom su pobjedom nad čakovečkim Međimurjem zadržale vodeću poziciju u prvoj HNL sa 100%-nim učinkom nakon 4 kola i impresivnom gol razlikom. Riječanke su u 4 susreta primile samo jedan, a zabile 24 gola, 6 po utakmici. Na Kantridi Rijeka Međimurje 3-0. Cure Tihane Nemčić bile su gospodarice zbivanja na travnjaku podnoglasovitih stijena od prvog do završnog trostrukog zvižduka Kastavca Vedrana Jelenčića. Ne toliko 100%-nih prigodama, koje baš i ne možemo istaknuti, koliko posjedom lopte i dominacijom nad gošćama ovama baš svakom duelu, a posebno svojom staturom u zračnim obračunima. Riječanke su do vodstva došle nakon 15 minuta i to fantastičnom akcijom u kojoj je kompletan bijeli napad sudjelovao u kreiranju završnog udarca, autorica kojeg je bila Danijela Veleska, inače i trenerica najmlađih kategorija u svom klubu. Veleska je neometana, sama s 5 metara, lako poslala loptu u mrežu Sanje Šoltić. Utakmica je rezultatski bila zapravo riješena u 36. minuti nakon teškog kiksa Čakovčanki. Jedna jako loša povratna lopta postala je idealna asistencija Emi Šulentić, koja sama ide na gol gošći i rutinski povećava na 2-0. Konačnih 3-0 na semaforu je zasvijetilo u 56. minuti. Egzekutorica je bila prva golgeterka prvenstva Petra Mikulica. Vidjeli smo jednu fotokopiju drugog gola, još jednu pogrešku poprilično napačene međimurske obrane i sigurnu i laku realizaciju Petre Mikulice. Pred sam kraj susreta Riječanka Dunja Štrokan doživjela je na prvu nimalo ozbiljnu ozljedu, ali po svršetku utakmice prve prognoze ipak su otišle u neveselih mjesec dana na igranja za riječku kapetanicu. Malo lošije vrijeme, vjetar, malo nervoze, ali svejedno smo došli do nova 3 boda, nismo primili pogodak i to je za sad ovaj prvi dio dobar, analizu ćemo napraviti još naknadno i ovaj tjedan popraviti stvari koje smo trebali. Uvijek je zadovoljstvo, iznenađenje u prve 4 utakmice sa relativno mladom ekipom iz druge lige napraviti ovakav rezultat. Međutim, s druge strane me ne čudi s obzirom na potencijal koji ova ekipa ima. Izuzetno mlada ekipa, ali kako ste i sami rekli, zrela ekipa i to bi rekla da je plod dugogodišnjih njihovog rada u Rijeci sa trenerom Robijem. I to se u pravilu sada dolazi do izražaja, popraviti i popravljati stvari i mislim da ova ekipa još puno toga može napraviti. Slijedi reprezentativna pauza pa derbi na Kantridi. Rijeka Split 31. listopada. Čestitao bi ekipi Rijeke na zasluženoj pobjedi. Vidlo se u ovoj utakmici da te 3 pobjede koje su ostvarile u prva 3 kola nisu slučajnost i u ovom trenutku su sigurno jedna od boljih i kvalitetnih ekipa u ligi, što i rezultati pokazuju. Nemam im šta zamjeriti, one su još praktički kadetkinje, stječemo iskustvo, evo prva godina da smo u prvoj ligi i sigurno da ste neke greškice koje pokušavamo ispraviti na treninzima, da kad se dogodi da je to malo teško ovoga kontrolirati emocije, ali stvarno nemam nikakve primjedbe na cure, radišne su, mlade su, imamo dosta reprezentativki i samo vrijeme treba proći da bi one stasale i mogle konkurirati ovakvim ekipama. Međimurke nakon pauze čeka utakmica sa Zadarskim Doratom na Čakovečkom travnjaku. Hvala vam.